Uz otvoreno pismo u kojem je naveo kako se nad njim i njegovom obitelji godinama vrši pravno nasilje od strane županije, dubrovački branitelj Zlatko Kovač pred našim je kamerama otvoreno prozvao zamjenicu županijskog pročelnika za turizam Stanu Đivanović, koja mu je, kako navodi, nakon otvaranja narodnjačkog kluba u Gružu preko noći ukinula dozvolu za iznajmljivanje. Na prozivke je reagirao i župan Nikola Dobroslević, koji ističe kako s tim predmetom nije upoznat, iako je pročitao objavljeno pismo. Nisam upoznat s tim predmetom. Vidjeli smo tamo iz tog napisa da je Upravni sud donio nekakvo rješenje. Mi ga nismo dobili, pa kad ga dobijemo, naravno, moćemo se o njemu očitovati. Ja mogu samo reći da, naravno, ne dolazi u obzir nikakvo nasilje od niti jednog organa Dubrovačko-neretvanskoj županiji. To smo vidjeli iz dosadašnjeg djelovanja županije. Najmanje takvo nasilje može biti prema jednom branitelju. Svi znaju kakav je odnos Dubrovačko-neretvanske županije prema braniteljima. Nadležni upravni odjel godišnje izdaje, kako navodi župan, nekoliko tisuća sličnih rješenja, ali do sada nikad nije došlo do pritužbe, pa dodaje kako osobno može jamčiti da će cijeli slučaj biti riješen na pravedan način, te kako nitko neće izaći oštećen. Mi ćemo vidjeti rješenje Upravnog suda, odluku Upravnog suda, i onda ćemo se na nju moći očitovati. Stojim apsolutno iza naših službi koje su do sada pokazale da rješavaju u skladu sa zakonom, da rješavaju pravedno. Nikad nikoga nismo zakinuli, pa nećemo ni branitelja u ovom slučaju. Prozvana Stane Đivanović je, kako navodi župan, zadužena za izdavanje rješenja koja se tiču ugostiteljskih i hotelskih objekata, kategorizacije i slične dokumentacije, a Kovač je naveo kako je u njezinom uredu navodno zaposlena i njezina nevjesta te bliži rođak. Ne znam ja čiji je rođak i čija nevjesta su zaposleni. Mi, kao što znate, imamo oko 200 i mislim 20-ak zaposlenih u županiji. Oni se zapošljavaju po javnom natječaju, prema tome ne dolazi obzir da je neko došao kao nečija nevjesta, kao nečiji rođak itd. Iako Đivanović još uvijek uživa županovo povjerenje, cijeli slučaj se, kako dodaje Dobroslević, ipak mora ispitati. Ja vjerujem da je gospođa Đivanović i ovdje u pravu kao u svim tim tisućama rješenja do sada, ali sačekat ćemo rješenje ili odluku Upravnog suda i onda ćemo provjeriti u čemu se radi. Kovač je u svom obraćanju jasno istaknuo kako očekuje da šefovi Stane Đivanović prekinu pravnu sramotu na način da je izuzmu u ovom predmetu. Gospodin Kovač ima svoje viđenje svojih prava, to naravno uvažavamo. On očito želi svoju pravdu dobiti na sudu, to je isto tako prihvatljivo. Kad to bude slučaj, postupit će se onako kako što odluče nadležni sudovi. A koja će biti konačna presuda, kao i koji će sud dati zadnji pravorijek, župan dodaje, nije ni na županiji ni na Kovaču da odluči.